su ljudi praktično iz cijeloga svijeta i ova skupina je bila u stvari jedan dokaz da ni opsada kakva je bila nije mogla spriječiti ljude koji su imali unutarnju energiju, unutarnji mir i vjeru u budućnost jednog grada i njegovih ljudi. Ta solidarnost je bila najznačajnija zapravo slika crvenog svijeta, nemoćnog običnog građana pred silama svjetskih moćnika, pred silama, rekao bi, rata. I tada se u stvari preokrenulo sve u svijetu u vezi sa koncepcijama pacifističkih pokreta, ekumenskih dijaloga i uopće odnosa između rata i mira. Htio bih reći samo to, da poslije toga nikada više u Europi nije bilo moguće govoriti bez Sarajeva na jedan novi način o budućnosti i Europe i svijeta.